prekretničko vrijeme nakon rušenja Berlinskog zida i stvaranja novog europskog poretka, sloma komunizma u jugoistočnoj Europi, bio jedna doista prekretnica i to je osnutak, kada je zapečaćen osnutak Hrvatske demokratske zajednice, time je stavljena točka na i, da je u sveukupnoj hrvatskoj povijesti od stoljeća 7. jedna politička stranka i državotvorni pokret uspješno provela demokratsku revoluciju u borbi za hrvatsku slobodu i nezavisnost. Ovo je uistinu godina obljetnica za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Prije godinu dana sjetili smo se i 30. godišnjice inicijativnog skupa koji je prethodio osnivanju Hrvatske demokratske zajednice. Imali smo veliku proslavu u Vojani Visinski, baš u lipnju, kada smo obilježili osnivanje HDZ-a. Ovu izložbu koja je još ovdje sa nama, koju su utemeljitelji organizirali povodom 20. obljetnice smrti našeg prvog predsjednika i predsjednika Republike, dr. Franje Tuđmana, pa zaista upečatljivo govori o neponovljivom vremenu, možemo slobodno reći, nacionalne renesanse koja se dogodila 90. godina. A isto tako, i danas smo okupljeni kako bismo na neki način zaokružili ovu godinu obljetnica. Isto tako uvjereni da će i ova 2020. ostati upamćena zbog jedne bitne promjene i, rekao bih, stavljanja stvari na svoje mjesto, a to je da je na inicijativu naše vlade Hrvatski sabor vratio Dan državnosti na 30. svibnja. Koji najbolje spaja onaj prvi presudni politički institucionalni trenutak rađanja hrvatske demokracije i onoga što hrvatski narod osjeća kao svoj dan državnosti. Ta poruka je važna i mi ćemo ga kao država dostojno obilježiti ovoga 30. svibnja.